Koristeći tehniku grafitnog crtanja na lesonit pločama, 7 grafitera je u prostoru bivšeg kompleksa Teri Krotek u ulici Milutina Barača izradilo radove na temu riječke vode, sve povodom skorašnjeg obilježavanja Svjetskog dana voda. Pa malo da osvijestimo ljude, da razmisle malo kako pridonijeti tome. Pozvali smo mlade riječke street art umjetnike na izradu umjetničkih dijela, primjenjujući naravno grafitnu tehniku, odnosno tehniku grafitnog crtanja, i to na temu, znači, vode i njene stoljetne utkanosti u sve sfere našega grada i klimatske promjene i njihov razarajući utjecaj na ljudsku svakodnevnicu, a time i na resurs vode. S obzirom kako rijeka grad na moru, kroz koji prolazi Riječina te u kojem kiša često pada, inspiraciju grafiterima nije bilo teško naći, a ona se pretvorila u prilično apstraktne radove. Pa ništa, te ovako neka više onako, neka slova čim se više bavi, inače i ovako sam malo dodao kao nekog pingvina, kao malo da se topi ovo, ono, pa neke kocke lede će se topi tek toliko, kao malo da bude stilizirano. Tema ko takva je prisutna, ipak smo grad koji teče, pa nije bilo teško. Od 10 radova koji su nastali, komunalno društvo će napraviti izložbu na Riječkom korzu. Cijeli ovaj proces biti će dokumentiran u obliku fotografija koje će se onda moći pogledati u sklopu izložbe Grafitima za vodu od 18. do 25. ožujka na gradskim postamentima na Riječkom korzu. Izložba će biti otvorena pod nazivom Grafitima za vodu s ciljem podizanja svijesti o sve razornijem utjecaju klimatskih promjena.